Reach out, touch faith. Your arms reach down, Jesus. Jezik. Kokice moja, ovo je smak svijeta. Umalo ne izdahnuši prošapta moja jedina. Da, aha. Potvrdih, oblizujući slijepljene brkove bradu. Podsjećao sam na iskusnog mačura nakon objeda, kojeg sporo, ali sigurnim korakom napušta mladenačka snaga. Sada ju je snašla nevolja, pa se i uz ispriku teškom mukom pridigla s objema rukama držeći se za križa. Ovog puta ne samo da joj se piškilo, već joj je bila muka i od same pomisli na čokoladu, što je posljednjih mjeseci nemilice tamanila. Teškim se korakom odgegala do uskog hodnika u kojem umalo da ne zapne poput kost u grlu. Sjedim u mom omiljenom kafiću, evo nalazi se tu u centru grada u kojem se uglavnom skuplja srednjoškolska i fakultetska mladež. Ponekad zaluta netko iz kulturne elite grada jer po njihovom malograđanskom mentalitetu ovo mjesto nije na nivou. Sasvim je izvjesno da će i buduća inteligencija kad se izbore za svoj status ovako razmišljati.